Pozdrav svima, evo jedna tema koja možete reći da je najistrpna, pa za one koji ne vjeruju, evo neki dokazi iz Biblije, Svetog pisma, da je Isus Bog. Onda ćemo, kad pročitamo neke stihove iz Biblije, znači to je samo jedan mali dio, pa još se na puno puta, znači osim ove što će ovom video navesti, u Starom i Novom Zavetu spominje to i dokazuje da je Isus Krist Bog. Pa možemo krenuti. Reče im Isus, zaista, zaista kažem vam, prije nego li Abraham posta, ja sam. Novi Zavjet, Ivan 8:58. A sam Bog i Otac naš i Gospodin naš Isus upravio naš put prema vama. Novi Zavjet, 1. Solunjanima 3:11. Iščekujući blaženu nadu i pojavak slave velikoga Boga i Spasitelja našega Isusa Krista. Novi Zavjet, Titu 2:13. Ja i Otac jedno smo, Ivan 10:30, Novi Zavjet. Ko je vidio mene, vidio je i Oca, Novi Zavjet, Ivan 14:9. Jer u njemu tjelesno prebiva sva punina božanstva, te ste i vi. Kolosanima 2:9, Novi Zavjet. Odgovori mu Toma, Gospodin moj i Bog moj, Ivan 20:28, Novi Zavjet. Reče mu Isus, budući da si me vidio, povjerova si, blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Ivan 20:29, Novi Zavjet. I anđel u crkve u Smirni napiše, ovako govori prvi i posljednji, koji je bio mrtav i oživio. Otkrivenje 2:8, Novi Zavjet. Zato sam će vam Gospodin dati znak, evo začeće djevica i roditi sina i nadjenut će mu ime Emanuel. Izaija 7:14, Stari Zavjet. Jer evo, Jahve izlazi iz svetoga mjesta svojega, silazi i hodi po visovima zemaljskim. Mihej 1:3. Jer nam se rodi dijete, sir nam se dade, vlast počiva na plećima njegovim, čudo od savjetnika, glas ime njegovo, jaki Bog, Otac vječni, knez mira, Izaija 9:6, Stari Zavjet. Dragi gledatelji, pročitao sam samo neke, jel? Odlomke, stihove iz Biblije, Starog i Novog Zavjeta, kako sam rekao na početku videa. Još se to na puno mjesta spominje. Stihova ima koliko hoćete, koji bez sumnje dokazuju da je Isus Krist Bog, Spasitelj. Sad možemo nešto slobodno reći, pročitali smo ove stihove. Znači, doslovno iz Biblije, Svetog pisma. Sad recimo, za one koji ne vjeruju da je Isus Krist Bog, a ima oni koji ne vjeruju da on uopće postoje. Tu su, znači, velike podjele među onima koji ne vjeruju. Neki kažu da je postojao, neki kažu da nije postojao. Pa
oni što kažu, misle, vjeruju da je postojao, a da nije Bog, on kaže da je bio psjenar. I tako, mislim, svakake su po meni bespotrebna razmišljanja. Ako ne vjeruju, ne vjeruju, ali ne moraju, znači, davati neke paradoksalne izjave, što ja znam. Tako, slobodno rečeno. A, da je Isus Krist postao, eto, to je napisao i Tacit, rimski povjesničar. Još drugi, jel tako? Pa onda oni ne vjeruju da je Isus uopće bio, znači, da nije podan, da je, kažu da je to nemoguće, da on bio, recimo, na križu. Jel pogubljen da je umro na križu, znate sami da iz povijesti. Tu su neke osnove osnovali u rimskom carstvu, jel, dok je vladalo, pogubljivalo se na križu. To je bila njihova metoda, te strašne smrti i tako. I što je zanimljivo, još jedan veliki dokaz. Znači, Isus Krist je bio Bog, došao je na zemlju, to je bila njegova volja u tijelu čovjeka, jel? A evo jedan zanimljivan podatak, ne znam jeste znali. Znači, za one koji nisu bili građani Rima, već sad možemo reći kao danas, koji nisu imali državljanstvo, da bolje shvatite. Znači, koji su bili osuđeni na smrt na križu, to su bili oni koji nisu bili državljani Rima, jel tako? A koji su bili državljani Rima, smrtna kazna. Za te koji su bili osuđeni na smrtnu kaznu, bilo je odrubljivanje glave. Eto, nadam se da shvaćate ovo, ako ne, možete u komentarima pitat pa da vam se pojasni. Ja. Eto, ne znam što bi još mogao reći. A što je još zanimljivo, znači još veliki dokaz da je Isus Bog, to je što je oprostao grijehe. Vidjeli ste čudesna izlječenja teško bolesnih. Istjerivanje demona. I više demona u čovjeku su bili. Znači, on je to odmah, kada se pojavio njegova volja, pošto je Bog, odmah je to uspio, jel? Zato što je Bog. I ono veliko čudo kad je, znači, dizao ljude koji su umrli iz mrtvih, a to najpoznatije ono Lazara, kad je oživio nakon više vremena, znate to. I ko to može? A to može čovjek obični, ne može. Neki imaju argument, kaže, Bog mu je dao, znači, Isus nije Bog, a mu je Bog dao tu moć, ne? Ne, ne. To je pogrešno mišljenje. Znači, sva ta čuda, oproštenje grijeha, pa recimo, tu sam rekao, znači, oživljavanje umrlih može samo Bog. Ništa to. Neka razmišljena drugačija od toga nemoguće. I što je još bitno za one koji ne vjeruju, koji kažu da to sve napisano, izmišljeno, evo sad ću vam reći jedan bitnu zanimljivost. Zašto nije izmišljeno? Znači, ima nešto što se zove svjedoci. Znači, svjedoci. A u Bibliji su na puno mjesta, recimo u Novom Zavjetu, Isusova čuda. Znači, navedeni su svjedoci koji su svjedočili svemu tome, znate. Evo, recimo, dobar je primjer kad je Isus došao na obalu, ono mjesto, i gdje je na groblju bio svezan onaj opsjednuti čovjek koji je stalno uznemiravao te mještane tamo,
u tom mjestu. I onda su ga vezali na groblju, on je trgao lance i svašta nešto. I onda, znate, Isus došao i istjerao one demone iz njega, bilo je puno. I onda su oni otišli svinje i svinje su, jel, utopile se u moru. Vidite sad što je zanimljivo, svjedoci, opet ću reći. Znači, sad slušajte pozorno, znači ljudi su došli do njega, neki, a neki su ošli u neko veće tamo mjesto i prenijeli što se desilo. Pazite, zanimljivo, znači prenijeli. To su svjedoci, znači ni jedan, nego njih više, njih puno svjedoka. A ovi koji su ostali, bili su jako zbunjeni, uplašeni. I rekli su Isusu da ode i on je otišao, ovaj čovjek, to znate, što su bili demoni u njemu. Zahvaljivao je Bogu Isusu i zamolio ga da pođe s njima. Isus mu je rekao ne, neka ostane, vidite. Svjedoci, vrlo bitno, znate. Tako da to nije izmišljotno, ne. I tako, eto, ne znam što bi još mogu reći. Možemo putem komentara komentirati ovo. Dobrodošli su komentari. Rasprave i tako, i naravno da to bude u skladu YouTube, ove društvene zajednice, po njihovim standardima, pravilima, da ne bude problema i tako. A inače, na primjerene komentare, teške riječi, naravno, brisat ću i blokirat takve, jel? Možete se protiviti ovome svemu što sam rekao na lijep način, uljudan, znači da komentari budu u skladu, jel, kako sam rekao, sa pravilima YouTube-a i tako. Naravno, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ne mora se on složiti s nečim, dok nek iznese svoje argumente i tako. Pa su dragi, bo još nešto što mogu još reći zanimljivo. Da, Biblija, Sveto pismo, to je apsolutna istina, Božja riječ. I naravno sve što je u Bibliji napisano, ne može se sve shvatiti. Zašto? Rekao sam, apsolutna istina, Božja riječ i ko smo mi obični ljudi koji je nas Bog stvorio da bi mi njega shvatili sve. A evo isto zanimljivo, vidite. Kad bi mi Boga shvatili sve, tako reći slobodno 100%, pa mi bi bili jednaki onda Bogu, jel tako? Kad bi mi Boga mogli shvatiti, onoga koji je vječan, bio vječan i uvijek će biti vječan. Znači, to je nemoguće. Znači, ljudska mudrost i mudrovanje neka, da se Bog može shvatiti, to je Bogu glupost. Znači, ljudska mudrost je Bogu glupost. Znači, to je zanimljivo što je Albert Einstein rekao, on je bio znanstvenik. To čovječanstvo, to možete naći podatak u Google. U posljedu, ja mislim da sam dobro prošli manje od 1% znanja. E, vidite, zanimljivo. Možete, zanimljivo što je rekao Einstein, ja. Šta je stao sa ostatkom znanja? E, vidite. To što sam vam rekao, znači, ne možemo se mi s Bogom izjednačiti i njega sve shvatiti. I onda još nešto dokaz iz Biblije da Isus Bog, vidite, neki to tumače. Kako može on biti, znači, Bog je jedan, Bog je jedan. Znači, kako on može biti sin Boži i umrijeti na križu, kad je Bog, eto, to sam razmišljanja čudna, ljudi koji ne shvaćaju ništa, neće da shvate, ali ono da shvate, opet ću ponoviti, da je Božja volja nama nepoznata u cijelosti, samo jedan mali dio. I Bog, znači, zna budućnost. I šta će biti, a mi ljudi ne znamo. Znači, samo Bog može znati budućnost i niko više. I onim davninama,
kako mi kažemo ljudi, davnina, jel, u računanju vremena, Bog unaprijed je znao što i kako njegov plan. Tako je. Nadam se da shvaćate. Ako ne, možemo tu u komentarima još malo raspraviti, tako. Ne moram ja sve vam u videu govoriti. Znači, Božja je volja i mi to ne možemo sve shvatiti. Njegova je bila volja da se utjelovi, da dođe na zemlju, Isus Bog, i da umre na križu, uskrsne. Zašto? Da bi otkupio naše grijehe. Pa ko može silne grijehe čovječanstva na velikoj kuze, osim Bog, da otkupi? I šta je Bogu nemoguće? Ništa, Bogu je sve moguće. Znači, stvoritelju svega živog i neživog i sofisticiranog na zemlji. Pa inače, pogledajte ljudi, koliko su sofisticirani. Organizam, i šta je to za one koji kažu da je slučajno nastalo? Ne, to je nemoguće, ne može slučajno nastati. Koji je ovo neki primjer jednostavan? Da ne slučajno nastaje, oni recimo, aj sad, kovač primjer. Znači, kovač, kovačnici uzme komad željeza, sad ću reći primjer, baci u vatru i ono se zagrije na onoj velikoj temperaturi i recimo potkova, primjer, reći potkova sama se napravi. Je li to moguće? Da se sama napravi onako u onom obliku? Znači, nemoguće. Eto, isto tako i zemlja i sav život na zemlji, sve što je nastalo, da li moglo samo od sebe slučajno, onako spontano, ne, nemoguće. Znači, mora biti tvorac. To ne može niko demantirati. Evo, demantira, ja nisam, nemam ni fakultet, ništa, ali evo, dajem neki primjer. Neko me neko demantira da mogu slučajno. Eto, mislim da sam naveo dobar primjer s potkovom. S kovačima može biti, recimo, nešto proizvodene staklene čaše isto. Znači, baci ono neku smjesu, zagrije se i sad se samo čaša napravi. Glupost. Znači, nemoguće. Eto, nadam se da ste shvatili ovo. Što sam htio reći, tako. Toliko, eto, ne znam što bi još rekao. Ako sam ne zaboravio, možete reći vi u komentarima ili ja i tako. Možemo malo raspraviti ovo. Ovu zanimljivu temu, znate. Eto, toliko što se tiče dokaza iz Biblije da Isus Bog, Isus je Bog, tu nema sumnje nikakve. I oni, što otvaraju neke rasprave, opet ću reći kako je moglo ovo, ono, kako je mogao Isus biti Sin Boži, pa onda Bog, to nije jedan Bog, da, to je jedan Bog, da. Ali opet vam kažem, ponovit ću vam, ne može mi Boga sve shvatiti njegovu volju. Znate. To nije moguće, eto, kad mi to sve shvatili, 100% mi bili izjednačeni s Bogom i onda koja bila svrha, da Bog postoji, ne znam, ne vidim. Nadam se da shvaćate. Toliko, dragi gledatelji. Eto, ako želite, pretplatite se na kanal. Ako ne želite, lajkajte video, komentirajte, opet ću ponoviti. Lijep pozdrav i nadam se da ćete reći svoje mišljenje. Pozdrav.